Dok je Ljupka Dimitrovska ovaj tjedan proslavila svoju 40. godišnjicu rada na glazbenoj sceni, predstavivši pritom i Platinum Collection album sa čak 47 uspješnica, veliki broj hrvatskih glazbenika sinoć su se prisjetili rada i života tragično preminulog mladog pjevača Toše Proeckog. I to u prepunom Branimir centru, gdje je nakon Skoplja i Beograda konačno i u Zagreb stigao cjelovečernji dokumentarni film The Hardest Thing. Koliko je ovo sretan, odnosno težak trenutak? Sretan je trenutak jer imati sreću živjeti, kako bi sad to rekla, u vremenu Toše Proeckog je prekrasan trenutak. Čudno je to sve zapravo, ono, i presretan sam i pretužan sam. Mislim da ovdje nedostaje zapravo čovjek koji je najviše zaslužio da ovdje bude, to je Toše Proecki. Uz radost, jel ga vide pa makar na platnu, po završetku filma suze se nisu mogle skriti. Posebno kod obitelji koja se posljednjih godinu dana suočava s kojekakvim situacijama. Je to ružno, znači, što se koristi Tošino ime. Baš smo jako tužni zbog toga, ali gledamo da se sredi što prej, da se, znači, Tošino ime ne meša u neke druge stvari. Tako. Iz sličnih razloga Ljiljana Petrović, poznata kao Tošina menadžerica, odlučila je prestati davati intervjue. Te kako sama kaže, sve što se još želi doznati o Toši snimljeno je u filmu, a on se ovih dana počinje prikazivati u svim hrvatskim kinima.